Pun mjesec u Djevici, 27. februara, stvari ćemo vidjeti u novom svjetlu. U subotu 27. februara u 9 sati i 17 minuta događa se pun mjesec u Djevici. Njegova pojava u naš život unosi ravnotežu, osjećaj fokusiranosti i prizemljenosti. Prije punog mjeseca možemo primiti neke iznenađujuće ili čak šokantne informacije koje će ili osnažiti naše emocije ili nas dovesti u stanje preispitivanja. Dopustite da snaga ovog punog mjeseca otopi sve ono što vas udaljava od mira i pokušajte bivati u svom srcu, a ne u umu. Dvadeset 7. februara očekuje nas pun mjesec u Djevici. Nakon svih kosmičkih usklađivanja koja su se dogodila u mjesecu februaru, ovaj pun mjesec donosi umirujuću energiju. Ova 2021. godina predodređena je za promjene i preobrazbu i premda ima još toliko toga otkriti, ovaj pun mjesec podsjeća nas da smo stigli na pravo mjesto. Njegova pojava u naš život unosi ravnotežu, osjećaj fokusiranosti i prizemljenosti. Omogućava nam da se osjećamo stabilno i uzemljeno. Februar je donio stelijum u Vodoliji, niz od 4 planeta u zračnom znaku Vodolije i kvadrat Saturna i Urana, prvi od 3 u nizu ove godine, što je odlučujuće obilježje za ostatak godine. Ove kombinovane energije možda su nas dovele do nekih drastičnih promjena u našem životu, možda smo se osjećali prozvanim da pronađemo novu slobodu ili smo se možda za svom ovom zračnom energijom osjećali uhvaćeni u svojim mislima i mentalnom brbljanju. Možda smo se osjećali nesigurno, možda nam je bio preaktivan, te smo se stalno precjenjivali, preispitivali pa čak i razmišljali o prošlosti. Međutim, ovaj moćni puni mjesec u Djevici donosi mir i podsjeća nas da je uvijek u našoj moći da izvučemo najbolje iz situacija u kojoj smo se našli. Podsjeća nas da zadržimo vjeru, vratimo nadu i donosi svijest o tome da nas promjena u bilo kom obliku uvijek može dovesti do mjesta za koje nismo ni sanjali da bismo mogli doći. Kako možete najbolje iskoristiti ove promjene? Kako možete prihvatiti trenutne energije vlastitog života i pronaći način da s njima osjećate mir? Osjećati se mirno kada se događaju promjene nije uvijek lako, ali i svaki napor da se donese neko prihvatanje, makar i malo, može uvijek uticati na naše unutarnje blagostanje. Prije punog mjeseca možemo primiti neke iznenađujuće ili čak šokantne informacije koje će ili osnažiti naše emocije ili nas odvesti u stanje preispitivanja. Ali kako pun mjesec bude dosezao svoj puni sjaj, čini se da će se stvari možda i riješiti. Iako pun mjesec ima tendenciju pojačavanja emocija, čini se da će ovaj pun mjesec imati malo mekšu energiju i možda će nam omogućiti da stvari vidimo s nove i nježnije tačke gledišta. Stvari ćemo vidjeti u nekom novom svjetlu. Sposobnost Djevice da se poveže sa svojim višim sebstvom, osluškuje potrebu svog tijela i slijedi svoje srce, a pritom ostaje prizemljena, dar je koji nam se svima nudi pod ovim punim mjesecom. Razmislite što vam omogućava pristup višem sebstvu. Može li to biti odabir načina života, vlastite sumnje u sebe ili možda samo stvaranje vremena za povezivanje?
Dopustite pročišćavajućim zrakama ovog punog mjeseca da vam pomognu da otpustite sve blokade koje vas udaljavaju od vašeg višeg ja. Dopustite da snaga ovog punog mjeseca otopi sve ono što vas udaljava od mira i pokušajte bivati u svom srcu, a ne u umu. Vaše više ja poznaje put. Pomoću jednostavnog rituala paljenjem svijeća ostvarite sve što želite. Ritual paljenja svijeća je vrlo jednostavan. Odlučite o namjeri. Neka to bude, na primjer, pronalaženje posla, savladavanje straha, razrješenje nekog sukoba, duhovni razvoj, dobijanje novca, saznavanje prave istine, ozdravljenje, ostvarenje nekog cilja, zaštita, započinjanje i održavanje sretne ljubavne veze, oslobađanje od neke navike ili nečeg drugog. Korisno je da svijeću prije paljenja istrljate nekim mirisnim uljem ili ako nemate nikakvo drugo, učinite to na primjer s maslinovim uljem. Svijeću započinjemo da trljamo iz sredine i trljamo je prema gornjem dijelu, vrhu, te u nju utiskujemo misaonu namjeru koju želimo da ostvarimo. Uvijek trljamo u istom smjeru, 7 puta, mentalno ponovivši svoj cilj. Nakon toga opet iz sredine 7 puta protrljajte svijeću prema dole, odnosno prema njenom dnu, tačno utiskujući misli o onome što želimo da ostvarimo. Kada smo tako istrljali svijeću uljem, palimo i ostavljamo na sigurno mjesto da gori do kraja. Važno je zapamtiti, svijeća ne mora da bude neke posebne veličine, ali morate da vodite računa o usklađenosti boje i namjere paljenja. Svijeća žute boje se pali za ispite i kreativnost, zelena boja za novac i plodnost, zlatna za samopouzdanje, bogatstvo i zaštitu, crvena za ljubav, strast, fizičku snagu, narandžasta za strast, ružičasta za nježnost, ljubav, prijateljstvo, emocije, plava za istinu, mudrost i iscijeljenje, ljubičasta za kontakt s duhovnim svijetom, psihičke sposobnosti i psihičko iscijeljenje, srebrena za snažne ženske energije, emocionalnu stabilnost, intuiciju, bijela može da zamijeni svaku drugu boju, smeđa i crna, oprez, one su kao gromobrani. Važno je napomenuti i to, u svijeće je moguće i urezati simbole, srce za ljubav, znak eura ili dolara za novac, ili jednostavno ispisati ime valute, jedna svijeća za jednu želju. Nikada ne upotrebljavajte već korištenu svijeću za neku novu želju. Svijeću je najbolje da palite šibicom prije nego upaljačem. Ukoliko je nemoguće iz nekog razloga pustiti svijeću da gori do kraja, možete da je ugasite pa je povratkom ponovo upalite, ali sa istom namjerom. Dobro je da upaljenu svijeću držite u čini koja je potpuno obuhvata, tako da u njoj ostane otopljeni vosak i tako se smanji opasnost od otvorenog plamena. Dani za paljenje: nedjelja, dan sunca, vitalnost, uspjeh, snaga, slava, dan za uništavanje negativnosti. Palite svijeću zelenu za samopouzdanje, narandžastu za snagu, vitalnost i zahvalnost. Ponedjeljak, dan mjeseca, mir, iscijeljenje, suosjećajnost, plodnost, pročišćavanje, njegu, dan za osjećaje. Svijeće su bijela i srebrena. Utorak, dan Marsa, strast, hrabrost, zaštita, dan za inicijativu, odlučnost, energiju. Svijeće crvena. Srijeda, dan Merkura, svjesni učenje, putovanje, mudrost, dan za planiranje, komunikaciju, predavanje. Svijeća i žuta. Četvrtak, dan Jupitera, novac, ekspanzija, napredak, velikodušnost, dan za sretne dobitke. Svijeće zelena za novac. Petak, dan Venere, ljubav, ljepota, uživanje, dan za ispunjenje želja. Svijeće boja kajsije za ljubav, crvena za ljubav, strast, ružičasta za nježnost, ljubav, prijateljstvo. Subota, dan Saturna, dugovječnost, temelji, preuzimanje obaveza, dan za zavjetovanje. Svijeće bijela, tamno plava, povezana s trećim okom, zaštita, istina, iskren odnos.
Islama.hr, obrada Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal Treća dimenzija Magic. Hvala vam.